Mi smo krenuli Alfu prvo sa krizmanicima u župi u Lupoglavu, blaženog Augustina Kažotića kod našeg duhovnika. Alfa tečaj može biti jedno izvrsno sredstvo za revitalizaciju župe. Zašto? Jer odgovara zapravo na ona temeljna pitanja koja čovjek sebi postavlja u svakom trenutku svoga života. Meni je bilo dobro na Alfi zato što sam saznala puno više o Bogu i zato što smo se više družili i upoznala sam nove ljude i bilo je baš lijepo i približila sam se Bogu. Nismo pod stresom, da je kao ispitivanje u školi, već je sve opušteno. Mislim da je to program za sve, kao što je u samom nastanku program za sve generacije. Mislim da svakoj generaciji kojoj mi damo priliku da čuje tu temu, da može prokomentirati tu temu, će rasti u zajedništvu i povezivanju zajedno. Jedan od razloga zašto ja dolazim na Alfu je ono koliko saznam o Bogu i koliko me to zapravo približava prema njemu. Pa meni se Alfa sviđa zato što tu ima puno ljudi i nisam sam. Ono što je bilo kod njih zanimljivo da su oni jedva čekali sljedeći susret, sljedeću pripremu zapravo za krizmu i vjeronauk. A ono čime su oduševljeni su animatori i zapravo da im dajemo priliku da oni govore, da oni komentiraju teme i da ih se čuje. I kad im damo priliku da ih netko čuje i doživljava, oni osjećaju se kao prihvaćenima i dobrodošlima. Naučio sam od Alfe da me crkva ne tjera da ja radim ono što mi govori, nego da ja to sam trebam prihvatiti, da trebam znati da Bog uvijek za mene želi najbolje. Rekao bih da Alfa može pomoći da dopremo i do onih vjernika koji možda i nisu redovito u župi. Alfa stvara jedan osjećaj zajedništva među polaznicima. To se posebice može osjetiti evo kod zajedničkih obroka. Na kraju i ono što je Isus činio je imao je obroke sa svojim učenicima. A kroz govore i posebno kroz rad u malim skupinama čovjek dobiva osjećaj da ga netko sluša. Baš je bilo lijepo osjećaj. To nikad nisam doživjela do tada. Znači, meni osobno Alfa. Znači, dosta te natra da istražuješ, da izvojiš dosta vremena za Gospodina. To mi je bio najbolji osjećaj u životu i želio bih da svi to probaju. Ovdje već Alfu provodimo posljednjih godinu dana i mogu reći da nam je stvarno to iskustvo dragocjeno. Porasla je prisutnost mladih u mislim slavljima, na sakramentima. Nakon Alfe, mlade uopće ne moramo nagovarati na neke druge programe. Vjerujem da će za svaku župu Alfa donijeti jednu novu dimenziju duhovnosti i da će pokrenuti nešto što možda u ovom trenutku ne postoji u vašoj župi. Alfa je pomogla duhovnoj obnovi župe Lupoglav. Stvarno vjerujemo da Duh Sveti djeluje i da način na koji ćete vi nekoga dotaknuti može biti djelotvoran i da uistinu svi zajedno možemo učiniti jednu jako lijepu i veliku stvar za naše župe, za naše mjesto, a i za cijelu Hrvatsku. Mislim da svaka župa ima 6 ljudi koji mogu održati Alfu. Dajte šansu Alfi i vidjet ćete koji će to blagoslov donijeti za vašu župu.